dragi prijatelji, gotovo sam u Beograd na vodi, vidite ovdje. Ova kula, tu ću da kupim stan. Imam ovdje jedan drugi, ovdje sam kupio. Vidite tu. A sad ću da kupim i ovdje u ovoj zgradi da dvelam. Evo tu je leka, čista leka, tu možete da se kupate. Ti Beograd na vodi ima još malo stanova, podulite da kupite. Da dođete u Beograd na vodi.